Dobar dan vam želim. Evo tu sam na ovom terenu pa ću malo probat proći sa detektorom. Jel ga vidite? Jel ga vidite kak se lijepo smiješi? Jel ga? Gdje je bio? Novčić. Novčić od jednoga dinara. Novčić od jednog dinara. Novčić Jugoslavije. 1 dinar, Kraljevina SHS, od 1925. Super, evo ga, prvi nalaz, pa tako, pa prekrasan nalaz. 1 dinar, 25, 1925. I patrone jedne. I jedna patrone. Evo nešto. Evo nešto. Ha. Što bi to bilo? Od aluminija je i s ručkicom. Gle. Nešto se pokazalo. Što bi to bilo? Povrh neke cjevčice. Evo jedne bočice. Evo jedne bočice. Nema nikakove oznake. Evo jedna turpija. Stara turpija. Što je? Što je to? Što je to? Što bi bilo to? Hm?
Evo ponovo nešto. E, to je dio od sata, od ure. Opet se radi. Opet s punom parom radi. Da, vredna. A gle to. Ručka od noža. Ručka od noža. Što dio od lanca. Tri karike od lanca. To je dio od okova, držač vratiju ili prozora. Evo jednog crvenog gumbića. Ukrasnoga. Plastični gumbić. Evo, ovo su današnji nalazi za recikliranje. Ovo su dva nalazića zanimljiva. Novčić od jednog dinara iz 1925. 25. godine. Jugoslavija. Srba, Hrvata i Slovenaca. I jedna bočica, najvjerojatnije od parfema. To bi za danas bilo sve. Hvala na gledanju i srdačan pozdrav. Doviđenja.